Vaj film predstavlja. Ove godine započnite putovanje života. Tante, čekaj! Mislim, stvarno! I otkrite svijet. Ugodan posjet. Kojeg nitko živ do sada nije vidio. Što? Od autora Potrage za Dorom i Izvrnuto obrnuto. Miguel, mi smo tvoja familija. Nedostaje mi moj nos. Koko i velika tajna. U kinima od 23. studenog u 3D-u.